Franjo Asiški osnivatelj je Franjevačkog reda. Kažemo Asiški jer je iz Asiza, a Franjo jer ga je otac Petar, bogati trgovac, tako zvao od milja. Nije sasvim jasno zašto ga nije nazvao Talijančić, ali možda je to zato što mu je supruga Ivana bila Francuskinja, pa je zato njezin sin Francuzić. Sve u svemu, Franjo je naučio lagodno živjeti i bio je izrazito rasipan. Pomagao je ocu u poslu, ali nije naučio štedjeti. Kao mladić, sve što bi zaradio i potrošio bi s prijateljima, iako je ponekad dijelio siromasima. Htio je postati vitez, odlučio se na ostvarenje tog cilja pa je stupio u vojsku. Prilikom jednog ratnog pothvata se razbolio i dobio groznicu i tada je u snu doživio obraćenje. Naime, Bog ga je pitao, kome je bolje služiti, gospodaru ili sluzi? A s obzirom na to da je Bog gospodar i kralj cijelog svemira, Franjo je lako spojio 2 i 2 i odlučio slijediti Božji glas koji mu je kasnije rekao, idi i popravi moju crkvu. Isprava je Franjo mislio da se to odnosi na crkvicu Svetog Damjena u kojoj se molio, ali je vrlo brzo shvatio da je Bog mislio na živu crkvu. Počeo je tako što je većinu svog novca i odjeće dijelio siromasima. Njegovu ocu nije odgovaralo da na ovaj način troši obiteljski novac. Nakon što je sina Franju držao u kućnom pritvoru, tužio ga je gradskom sudu da prosipa obiteljsku imovinu. Glavni događaj odigrao se pred biskupovom palačom, gdje se Franjo odriče obiteljske imovine i odlučuje živjeti od darova svog nebeskog oca. Vrlo brzo počeli su ga slijediti i drugi. Imao je sljedbenike, prijatelje, istomišljenike koji su željeli, kao i on, širiti evanđelje. Nakon nekoliko pokušaja, Franjin način života potvrdio je papa Inocent III. 1209. godine i tako su nastali Franjevci. Njihova uloga je najprije bila da putuju svijetom kao siromašni hodočasnici, propovjedaju o dobrom Bogu i pozivaju ljude na obraćenje. Franjo i braća poduzimaju brojna misijska putovanja u Siriju, Egipat i Svetu zemlju. Nazvali su se redom manje braće, čime žele naglasiti da će nastojati biti evanđeoski ponizni, spremni na služenje i pokoravanje svima. Papa Honorije III. Bulom potvrđuje pravilo reda manje braće. To je pravilo koje danas vrijedi, a polazište je obdržavati sveto evanđelje gospodina našeg Isusa Krista, živeći u poslušnosti, bez vlasništva i u čistoći. Franjo je osnovao 3 reda u krilu crkve. Prvi red muški, drugi ženski i 3. red otvoren svim kršćanima u svijetu, iz kojeg su nastali neki 3. samostanski redovi, te oblici posvećene svjetovnosti, kao što su muški i ženski svjetovni institut. Ipak nisu se svi Franjevci nakon Franje slagali oko toga kako točno treba živjeti svaki pojedini zavjet, pa je među njima došlo do svojevrsnog raskola. Tako imamo Franjevce red manje braće, 1517. godine odvojili su se konventualci ili minoriti. Konačno, imamo još i Franjevce kapucine ili red manje braće kapucina. 3. red Svetog Franje čine 2 velike komponente, svjetovna i samostanska. Svjetovna komponenta jest Franjevački svjetovni red, to jest vjerničko društvo braće i sestara koji žive u svijetu prema pravilu koje je potvrdio Papa Pavao VI. Tu treba još ubrojiti i slične pokrete kao što je Franjevačka mladež. Samostansku komponentu čine mnogobrojni muški i ženski redovnički instituti čiji članovi žive po pravilu i životu braće i sestara 3. samostanskog reda Svetog Franje. Članovi tih zajednica žive najčešće u rubnim sredinama izvan gradova, brinući se za niže slojeve društva. Od samih početaka u bogoslužju rabe hrvatsko-crkveno-slavenski jezik i glagoljicu, zbog čega su i danas poznati kao Franjevci i glagoljaši. Danas je red manje braće posebno djelatan u dušobrižništvu, školama, znanosti i misijama. Red je podijeljen na provincije, kojima upravlja provincijal. Franjevci su rašireni po cijelom svijetu, ima ih oko 18.000 u 113 provincija s oko 2750 samostana i kuća. U Hrvatskoj Franjevci djeluju u 3 provincije s oko 550 članova. Djeluju na našim prostorima od samih početaka. Prvo kao poznati filozofi, pisci, leksikografi, na primjer Andrija Kačić Miošić, Matija Petar Katančić i drugi. Ističu se svojom duhovnošću i posebnošću za svakoga, posebno malog čovjeka, slijedeći duh Svetog Franje, Asiškog siromaška.